Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi ovotjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama. Održani su izbori za Europski parlament i po neslužbenim rezultatima Europska pučka stranka ostaće i nadalje najjača frakcija u Europskom parlamentu, Skupštini Europske unije, asocijacije nacionalnih država čiji su temelji udareni daleke 1957. godine u Rimu potpisivanjem osnivačkog ugovora Europske ekonomske zajednice. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Na marginu izbora za Europski parlament naslov je tjednog komentara iz pera Kristine Goher. Gost glasnikovog intervjua je veleposlanik Republike Hrvatske u Mađarskoj Mladen Andrlić, koji kazuje: i u Mađarskoj i Hrvatskoj razvijen je djelotvoran sustav skrbi o hrvatskoj, odnosno mađarskoj manjini uz visok reciprocitet. Zamjenik ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine na sastanku u HDS-u. Pod krilaticom Vesela je Šokadija, Hrvatska samouprava sela Santova organizirala je trojni susret prijateljskih hrvatskih naselja i društava iz Hrvatske, Mađarske i Srbije. Bili smo na natjecanju u lijepom čitanju u Mohaču. U organizaciji Hrvatske državne samouprave u Baji je priređen treći Hrvatski državni tamburaški festival. Kulturna turneja čitaonice Mohačkih šokaca u Gornjem Četaru. Naslovi su naših tjednih napisa. Uz ostalo pišemo o darovanju hrvatskih knjiga za studente hrvatskog jezika i književnosti na ELTE-u, humanitarnom koncertu za Sambotarsku hrvatsku školu i Čuvarnicu, Danu podravskih veza u EU, svibanjskim programima u Tomašinu, kazališnoj predstavi za djecu Bonton ili Kako pristojno provesti dan u Hošigu. Za studente hrvatskog studija na Sveučilištu u Zagrebu, na kojima se predaje i predmet nastava hrvatskog jezika u dijaspori, već nekoliko se godina organizira nastavnička praksa među urođenim Hrvatima u dijaspori, tako i u Keresturu. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj, Hrvatskog glasnika.